Poštovani gledatelji, evo nas u još jednoj emisiji Za kormilom. Naša današnja gošća, načelnica općine Jasenovac, Marija Mačković, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima Mreže TV, a poseban pozdrav gledateljima s područja općine Jasenovac. Općina Jasenovac ima tu sreću da ju nije zahvatila kriza koronavirusa, pa možete se općenito osvrnuti na ovo stanje. Na području općine Jasenovac, kao što ste i rekli, nije bilo evidentiranih osoba koje su zaražene. Stožer civilne zaštite općine Jasenovac uvijek se pridržao mjera nacionalnog stožera. Trgovine su radile po pravilima. Imamo dva programa. Jedan je program Zaželi koji je prihvatio obvezu prema starijim osobama koje su bile najrizičnije. Dakle, on ih je obilazio. Imamo centar za pomoć i njegu koji se također tu uključio. Moram reći da su opskrba vodom je bila u redu, opskrba, znači odvoz smeća, komunalnog otpada je bio u redu. Lokali su se pridržavali onoga kako je i naređeno, dakle nisu radili i ne rade. Uglavnom, na području općine Jasenovac poštivale su se mjere koje su bile propisane nacionalnog stožera i stožera civilne zaštite općine Jasenovac. Propusnice koje su bile izdavane su izdavane. Uredno smo ih sukladno naputku izdavali. Mogli smo ući u e-propusnice odmah prvi dan i mislim da smo to obavili na zadovoljstvo svih ljudi. I uvijek je bio netko u općini, nikad se nije moglo dogoditi da onaj baš koji nema gdje se obratiti, a ima neki problem, da može doći kod nas i dobiti informaciju i dobiti pomoć. A vezano uz ipak određene posljedice su nastale vezano uz koronavirus, tako da određeni obrtnici ne rade, određeni poslovni subjekti rade sa određenim ograničenjima kako je to i propisano, i trgovine rade za sada vrijeme onako kako je propisano. Za sve one koji nisu bili u mogućnosti raditi ili nisu još uvijek raditi, oslobođeni su, kao što je i preporuka i vlade i nacionalnog stožera i svih onih, da se oslobode određenih davanja vezano uz komunalnu naknadu, vezano je uz zakup poslovnih prostorija ili zakup javnih površina. Dakle, pridržavali smo i pokušali i naše poduzetnike koji su bili na neki način zahvaćeni ovim mjerama. Svatko je bio zahvaćen na neki način, i onaj stanovnik i onaj baka i djed su osjetili svakako te posljedice, jer samim ograničavanjem određenih svakodnevnih navika već je došlo do određenih problema, ali evo, sve to na neki način bilo pod kontrolom i još uvijek je pod kontrolom, što je najvažnije. Ljudi se pokušaju pridržavati. Ako nešto primijetimo, stožer je uvijek reagirao i pomogao na način da je dobrim savjetom ili zamolbom, preporukom vratio ljude na onako kako, po naputku kako bi se trebali ponašati. I evo, mogu reći da do današnjeg dana nismo imali većih problema, odnosno stožer civilne zaštite i ja kao načelnica, vezano za ovaj dio. Određene posljedice svakako će se vidjeti i već su vidljive, jer ako vi dobijete naputak od vlade ili svih ostalih da se na neki način ljudima obveze koje oni imaju neće se naplaćivati, odnosno neće se naplaćivati zatezne kamate ili nešto ako netko kasni sa nekim određenim plaćanjima, mi ćemo vjerojatno imati određenih posljedica vezano s to što imamo i dva trgovačka društva koje su u 100% vlasništvu općine Jasenovac, kojima su isto također umanjeni prihodi neplaćanja vode ili ne znam odvoza, jer i ti ljudi rade i trebaju dobiti plaću, a ljudi kad vam nešto čuje, oni to ipak ne, ili ima onih koji su možda i u mogućnosti, a zanemare to platiti, ali nekako ona srednji sloj ljudi, oni uvijek žele namiriti svoje obveze, jer mi nemamo pravo iskoristiti 4000 za svakog radnika, jer je poduzeće u vlasništvu općine Jasenovac, odnosno sva poduzeća koja su više od 20% u državnom ili vlasništvu jedinice lokalne samouprave nemaju pravo na tu mjeru, tako da će tu biti određenih problema u funkcioniranju, ali mi svi zajedno vjerojatno ćemo to bez
većih posljedica prebroditi. Normalno rade sva naša, jer imamo mi i proračunske korisnike i knjižnicu i čitaonicu, imamo i dječji vrtić koji financiramo i imamo i turističku zajednicu i centar za pomoć i njegu Jasenovac, tako da će, bez obzira što i porezni prihodi su nam manji, stvarno stanje će se vidjeti tek sljedeći mjesec, ali evo, mislim da ćemo svi zajedno na čelu sa našim predstavničkim tijelom sve ovo uspjeti postaviti u nekako normalno funkcioniranje koje je bilo i do tada. Svakako će biti manji prihodi, neke stvari su rezane i rezat će se ono što nije nužno, ono što ne radi, određene aktivnosti udruga, određene manifestacije. Evo sad ćemo imati dan općine koji se neće obilježiti na onaj način na koji je i predviđeno, nego će se obilježiti na način po preporuci i po mjerama koje su zadane i po pravilima, poštujući razmak i poštujući sve ono ostalo. Ono što posebice veseli u ovakvim manjim sredinama, ruralnima, kako je općina Jasenovac, je provedba europskih projekata. Koji su trenutno kod vas u opticaju? Pa, dobro ste rekli male pogranične općine, a ima ih stvarno koji se trude oko toga, jer u jednom trenutku, odnosno, morali ste odlučiti da li želite se uključiti u proces vezano uz kandidiranje na otvorene mogućnosti raznih fondova Europske unije, ili ćete ostati na nivou koji je da radite programe i projekte koji su iz nacionalnih sredstava, znači pojedinih ministarstava. Mi smo se pravom trenutku u tome svi skupa odlučili da ćemo ići na kandidiranje programa i projekata na mogućnosti koje su otvorene, i trenutno imamo 3 projekta koji se provode. Projekt koji smo završili, to je mjera 722, to je ruralni razvoj. To je vrijednost investicije stara cesta oko 7.200.000 kuna. Tu je projekt završen, podnijeli smo zahtjev za preostala sredstva Agenciji za plaćanje u poljoprivredi. Sve što je bilo potrebno smo priložili. Dobili smo još, vezano uz mjere, ograničenje da neće izaći na teren, nego da mi poslikamo određene stvari po proceduri koji zahtjeva zbog neizlaska na teren. Dakle, tu očekujemo da će se kroz izvjesno vrijeme povući ta sredstva koja su još preostala, 50% tih sredstava, jer 50% smo dobili avansa. Ta investicija je izuzetno važna zbog teretnog prometa koji treba ići na poljoprivrednu industrijsku zonu kako bi se izbjegao prolazak kroz sam Jasenovac, a opet ne samo tog razloga, imate i velike kolone pri blagdanima, jer smo na graničnom prijelazu pa ljudi ne mogu doći svojim kućama, i ta investicija je svakako važna. Druga investicija u kojoj je uveden izvođač, to je projekat dovršetak poljoprivredne industrijske zone u Jasenovcu, treća faza. Projekt je vrijedan 2.600.000 kuna od Ministarstva gospodarstva, koje je 5.1 tijelo. Dobili smo bespovratna sredstva u iznosu oko 2.500.000 kuna. Izvođač radova Vodoprivreda Novska 18.2. je po odluci dobila taj projekat. 5.3. je izvođač uveden u radove. Sa završetkom treće faze završila bi se kompletno poljoprivredna industrijska zona. I moram reći da smo tu, evo, to je prvi onaj projekat na koji smo se mi odlučili, koji je bio nekakva prekretnica. To je bilo davne, prije možda 8 godina ili više, IPA 3C, koje je bilo veliko sufinanciranje općine 25%, ali da nije bilo tada tog projekta, vjerojatno 80-ak ljudi na toj poljoprivrednoj industrijskoj zoni danas bi to možda još bila oranica, ne bi ljudi radili. To je bio jedan veliki izazov, ali to je bio početak priče europskih projekata. Sljedeći projekat koji trenutno je proveden postupak i odabran je izvođač, odluka je još u mirovanju. To je rekonstrukcija vatrogasnog doma i dogradnja spremišta i kulturni centar ovdje u Jasenovcu. Znači, donešena je odluka, ali još 10 dana u mirovanju. Vrijednost projekta je 5.083.000 kuna.
Projekt je financiran također sa 100% sredstava iz Evropskog poljoprivrednog fonda, to je mjera 741. Investitor je općina Jasenovac, a inače to je prostor dobrovoljnog vatrogasnog društva dolje, koji će biti kompletno uređen za potrebe vatrogasaca, a gornji dio će biti uređen za potrebe mještana kao kulturni centar i za sve ostale aktivnosti koje će služiti široj zajednici. Moram još reći da očekujem još jedan projekat, to je širenje mreže socijalnih usluga faza 1. Za komponentu 1 još nije donešena odluka, to je jedan projekat koji čekamo već skoro treću godinu, ali nadam se da ćemo i dočekati rezultate toga projekta, to što se tiče evropskih projekata. Ali moram još reći, što je itekako važno, da na području općine Jasenovac je provedena javna nabava, naša jasenovačka voda kao nositelj projekta provela je javnu nabavu vezanu za rekonstrukciju mreže Jasenovac-Uštica, koja je stara preko 45 godina. Okvirni sporazum je potpisan na 3 godine, vrijednost investicije je preko 13 milijuna kuna s PDV-om i za ovu godinu je planirani su radovi sa 1 600 000 kuna učešća Hrvatskih voda. Hrvatske vode financiraju taj projekat sa 90%, a općina Jasenovac sa 10%. To nam je također izuzetno važno, jer kad se radi o vodu od prije 45 ili 6 godina, nisu bile potrebe ljudi, nije bilo gospodarstvo na tom nivou i nije bila vrsta toga gospodarstva, bila je poljoprivreda, a sad imate na poljoprivrednoj industrijskoj zoni gdje određeni subjekti trebaju daleko veći trak, daleko veću količinu vode, što trenutno ako bi se povećalo došlo bi do puknuća mreže u Jasenovcu, jer je stara mreža pa bi ostale naselja. I moram reći evo, da sva naselja u općini Jasenovac, svih 10 naselja imaju i priključena su na javnu vodoopskrbu, znači Jasenovačka voda je ta koja je javni isporučitelj vodnih usluga. Nedavno ste otvorili reciklažno dvorište, kakve su navike recikliranja ovih stanovnika? Pa reciklažno dvorište, kad gledate, je otvoreno i po zakonu općine su bile dužne do 3000 stanovnika otvoriti i imati reciklažno dvorište. Kasnijim odlukama je to svedeno da može biti i mobilno reciklažno dvorište. Reciklažno dvorište ne radi svaki dan, ali mogu vam reći da naše komunalni servisi uredno karton i sve ono što se tiče papira prešaju. Opremljeno je sa svim onim što treba imati jedno reciklažno dvorište. Problemi su tu što reciklažno dvorište uopće nisu ekonomski isplativa. Odvaja se određene količine otpada, ali danas na tržištu teško vam je jako, čak i papir je nešto što se teško može prodati, a kamoli evo i plastika je došla do toga da vam je vrlo teško ono što ljudi rade i što naprave da ih je teško plasirati, tako da dio opet to radnika na reciklažnom dvorištu tereti također ne može zaraditi. Radnik na reciklažnom dvorištu ne može zaraditi svoju plaću. Dakle, koliko god željeli i htjeli i trudili se, plaća se ne može, bar u ovim okolnostima, s ovim brojem stanovnika, zaraditi na reciklažnom dvorištu. A imamo još i to što naši komunalni servisi, naš miješani komunalni otpad odvoze u Novsku, pa znači nemamo naše odlagalište po odluci ministra zatvoreno, jer je bilo neuređeno odlagalište za koje imamo i građevinsku dozvolu, će se ona sanirati iz sredstava, evropskih sredstava, kandidirano na program kompletne sanacije i evo oni odvoze smeće 2 puta tjedno u Novsku. Dakle, 2 puta tjedno imamo odvoz miješanog komunalnog otpada, imamo reciklažno dvorište, određeni pomaci jesu tu, ali još uvijek nije postignuto ono što smo planirali. Nadamo se uz dodatni trud, uz odvoz glomaznog otpada i veće angažiranje samih komunalnih servisa, ali i njima treba nabaviti određenu opremu kako bi mogli na adekvatan način pristupiti svakodnevnom komuniciranju s ljudima. Sve to zahtjeva jedan trud, jednu edukaciju koju nastojiš provesti. Staračka su vam tu domaćinstva. Ima ljudi
koji i traže više nego što im trenutno pružate, a ima i ljudi kojima i ovo što pružate na neki način je dovoljno, jer ni ne proizvode tolike količine otpada. A moram još i reći da postajemo socijalni, što uvijek smo nastojali biti prema svojim stanovnicima u onom dijelu gdje možemo biti, ne opteretiti ljude, jer nama je odvoz miješanog komunalnog otpada još uvijek za kućanstva nešto manje od 50 kuna sa PDV-om. Tako da kad gledate da imate izduženost općine, da od jednog do drugog naselja imate praznog hoda puno, da imate svega 900 obveznika, onda možete razumjeti da nimalo nije ni njima lako, a ni općini Jasenovac koja sa svojim predstavničkim tijelom nastoji gdje god se može osigurati određena sredstva, a i mi nastojimo kandidirati određene programe vezane uz nabavku opreme za komunalne servise. Općina Jasenovac intenzivno rade i na projektu tržnice. Radimo i imamo zonu malih obrta s tržnicom i sad smo trenutno kandidirali. Na tržnici imamo frizer, salon, znači i obrt frizerski, i ponisni smo na to, jer kad neki dan sam slušala je određena emisija iz Slavonije gdje ljudi na neki način nemaju ni pošte, niti imaju gdje dići novce, ni bankomata, ni primarnu zdravstvenu zaštitu, ni frizera. Na neki način evo ova mala sredina ima sve to što neki nemaju. Ali evo, kandidirali smo na program razvoja lokalne zajednice, uređenje još dva lokala kako bi mogli omogućiti onima koji žele ulazak u te lokale. Imate dosta poljoprivrednih gospodarstava. Hoće li i oni tu naći svoje mjesto? Poljoprivreda je po meni još uvijek glavna grana privređivanja na području općine Jasenovac, bez obzira što se nalazimo u području Parka prirode Lonjsko polje i što imamo sjedište javne ustanove u Parku prirode Lonjsko polje. Imamo jako dobrih poljoprivrednih gospodarstava koji od toga i žive. Dosta poljoprivrednog zemljišta po starim programima je našlo svoga vlasnika ili korisnika, bilo da su zemlja prodana, bilo da je data u zakup. Sad smo upravo i donijeli odluku o raspisivanju natječaj za nekakvih 500 hektara zemlje. Nismo prišli realizaciji te odluke zbog ovih uvjeta i mjera koje su vezane uz koronavirus, čim se omogući normalno funkcioniranje, da ljudi mogu dolaziti, da ljudi mogu pogledati na kartama i biti sigurni za ono na što se žele javiti sukladno Zakonu o poljoprivrednom zemljištu, jer Zakon o poljoprivrednom zemljištu je točno definirao prioritete i dokumentaciju koju je potrebno dostaviti u zahtjev. Čim omogući se normalno funkcioniranje, ići će u realizaciju toga natječaja. Natječaj uvijek traje 30 dana, javno otvaranje. I evo, ima puno domaćinstava, odnosno OPG-a koji ima, fali određena količina zemlje. I moram reći da je poljoprivreda po meni još uvijek glavna grana na području općine Jasenovac, ali imamo još i problema vezano uz onaj dio općine gdje su pašnjačke površine, to je Mokro i Lonjsko polje, gdje imate ispašu krava, konji, gdje dosta neodgovornih vlasnika svoje životinje ne drže pod kontrolom, prave štetu po naseljima i košutarice i mlaci. Mislim da se tu mora uvesti određeni red, jer nekad se znalo u nekom pašnjaku skoro svaki dan koliko stoke se nalazi. Danas je to jako teško kontrolirati i tu imamo određene probleme vezano uz pašnjake, odnosno pašnjačke površine u području Parka prirode Lonjsko polje. Niti kultura nije zaboravljena, radite i na obnovi sakralnih objekata. Radimo i na obnovi sakralnih objekata. Crkva u Jasenovcu je crkva koja je spomenik kulture. Trenutno je radovi za ovu godinu je kandidiran obnova oltara. Određena sredstva su dodijeljena vezana uz obnovu oltara. Da li će biti realizirano, jer kao što znate, određena ministarstva su nam već dostavile odluke o odobravanju određenih sredstava. Međutim, zbog koronavirusa određene stavke iz tih ministarstava će biti vjerojatno uklonjene i neće biti doći do realizacije, ali iz naših sredstava trenutno se dovršava kapela u Višnjicama i radi se kapela u Bukovici. Krapje, župna crkva je dobila 200.000 kuna za projekat. Da li će biti realizirano, ne znamo. Također i ruralne cjeline Krapje i Drenobok i Kožara u Jasenovcu. Kažem, to je Ministarstvo kulture donijelo odluke, ali da li će doći do realizacije tih sredstava, vidjet ćemo.
Kažem, kapela u Višnjici je bila jedina koja je nakon Domovinskog rata ostala neobnovljena. Ima radova još i u kapeli u Košutarici, kapela Svetog Joakima i Jane, znači koja je za blagdan Petrova, i na njoj ima radova, ali iz ostale djelatnosti kulture imamo knjižnicu koja ima uredno i veliki knjižni fond i dobili smo određena sredstva za uređenje knjižnice, nekakvih 50.000 za Pučki dom Jasenovac. I moram reći da smo i ove godine udruge u kulturi, da je udruga za očuvanje kulturne baštine Jasenovac izdala jedan CD gdje su na njemu snimite sve pjesme koje su kulturna baština ovog područja, i mislim da je to napravito u zadnji trenutak, jer svi oni koji su znali prenijeti taj način i vrstu pjevanja, u zadnjem trenutku mislim da smo to uspjeli, a i Kud Košutarica svojim radom također njeguje tradiciju svoga kraja. Imamo dosta i udruga inače u mladih i udruga žena, i na neki način smo bogati udrugama i na to sam ponosna, bez obzira na današnje vrijeme i teška financijska stanja. Ponosna sam i na sve udruge i vatrogastva koji imaju dugu tradiciju, Jasenovac će nagodno imati 140 godina svoga rada i postojanja, a i svi drugi DVD imaju veliku tradiciju vezanu uz vatrogastvo i na njih se uvijek možete osloniti. Pri samom smo kraju, pa ćemo još jednu temu obraditi. Puno uložete i u mlade. Jedni ste od rijetkih koji ste zapravo dodijelili stipendije svim učenicima i studentima koji su se prijavili. Tako, moram reći da smo i prošle godine, 19/20, sufinancirali sve udžbenike za svu djecu osnovne škole u Jasenovcu. Financiramo dječji vrtić sa 25.000 kuna mjesečno, znači kompletno troškovi vrtića su kompletno troškovi općine Jasenovac, a donijeli smo odluku za 31 učeničku stipendiju i za 12 studentskih stipendija. Isplatu još nismo napravili, isplatit ćemo bar za 3 mjeseca vezano uz ovu situaciju koja je, jer mislim da djeca kod kuće više troše nego kad nisu u školi. To je moj zaključak i trebamo to napraviti, pa ćemo vidjeti kakva će biti dalje situacija. Evo ga, hvala vam lijepo na sudjelovanju u današnjoj emisiji i naravno lijep vam pozdrav do neke druge zgodne. Hvala i vama što ste omogućili da evo ukratko predstavimo ono što radimo kao općina, kao ja kao načelnik, moj zamjenik i predstavničko tijelo i svi moji suradnici i sve udruge koje djeluju na području općine. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije Za kormilom. Lijep vam pozdrav do nekog drugog puta.